Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. U susret 29. obljetnici Oluje, Dan pobjede i ponosa obilježen prigodnim programom, predstavu Žene na rubu, u gradu ljubavi Miljenko i Dobrila osvojili su srca publike. U organizaciji Udruge Hrvatski ratni veterani grada Kaštela odigran je memorijalni balotaški turnir povodom 29. obljetnice Oluje. Deveto tradicionalno okupljanje hrvatskih branitelja u Kaštelima započelo je hrvatsku himnu te minutom ponosne tišine za poginule hrvatske vitezove. Na početku ih je nazočne kratko pozdravio čelni čovjek udruge te im se zahvalio na velikom odazivu. U susret obilježavanju vojno-redarstvene operacije Oluja, Dana domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja, Udruga ratnih veterana je i ove godine po deveti put održala braniteljski turnir u Balotama. Moram napomenuti da nam je pri pokretanju održavanja ovog braniteljskog turnira cilj bio da okupimo što više branitelja kroz jedno cjelodnevno druženje gdje bi se mogli prisjetiti tih svojih početaka, tih svojih ratnih dana, svojih suboraca, vidjeti svoje suborce i naročito prisjetiti se onih koji više nisu među nama. Moram naglasiti da svo ono zajedništvo koje smo imali kroz domovinski rat trebamo poraditi na tome i da očuvamo to zajedništvo koje nas je krasilo kroz domovinski rat i smatram da to jednostavno bi trebalo tako nastaviti. Isto tako i da očuvamo sve one vrijednosti domovinskog rata i da ih prenosimo kroz sljedeće generacije. U ovom prilikom čestitam Dan domovinske zahvalnosti i Dan branitelja svim kolegama, suborcima. Ovo je naš dan, mi smo ponosni, mi smo pobjednička hrvatska vojska i na tom tragu trebamo i dalje raditi, ponositi se svim onim kroz što smo prošli. To je naša domovina, mi druge nemamo, to je naša Hrvatska. U ime koordinacije kaštelanskih braniteljskih udruga okupljenima su se prigodno obratili Mirko Sušac i Boško Đolić. Pa to je sasvim normalno i prirodno. Veliki broj Kaštelana je sudjelovalo u Oluji. Naši roditelji su bili pripadnici raznih brigada i normalno da to u nas ne može trajati samo jedan dan. To mora biti bar 7 dana raznih događanja. Evo sad smo na jednome koje organizira Hrvatski ratni veterani. Oni standardno organiziraju već 9. godinu turniru u Balotan, druženje veterana, sudionika domovinskog rata i normalno, u jednom ugodnom druženju uz nekakvo piće i nekakvo jelo ćemo se približiti onom glavnom zbivanju, a to je obilježavanje Oluje na portu Kaša Starog. Pa da, evo, u raznim mjestima Splitsko-dalmatinske županije, tako i vjerojatno diljem Lijepe naše, branitelji, braniteljske udruge, evo Užežin ove naše najveće, najveličanstvenije pobjede, iako Hrvatskoj vojsci sve njihove pobjede su drage i one prije Oluje i one poslije, ali ovo je ipak kruna svih naših bitaka i zato ja želim svima da ovo doista slave i veličanstveno i dostojanstveno i da se naravno u toj svojoj slavlju i pobjedi uvijek sjećamo onih najboljih među nama, a to su naši poginuli i umrli suborci. Na koncu par pozdravih riječi su im uputili savjetnika donačelika grada Kaštela Grgica Benutić te pročelnik za braniteljska pitanja Damir Gabrić. Nakon višesatnih uzbudljivih partija uslijedila je borba za pobjednika. Na koncu pehar pobjednika otišao je u ruke pripadnika 1. bojne 4. gardijske brigade koji su u finalu savladali momčad 141. brigade Hrvatske vojske. Treće mjesto pripalo je organizatorima Udruge hrvatskih ratnih veterana grada Kaštela. Cjelodnevnim programom Dan pobjede obilježen je u Kaštelima, započeo je polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća pred spomenikom dr. Franje Tuđmana.
Dan pobjede domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja grad Kaštela obilježio nedjelju 4. kolovoza bogatim cjelodnevnim kulturnim i zabavnim programom. Od ranog jutra dan je protekao obilježavanju Dana pobjede domovinske zahvalnosti, polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća ispred spomenika doktora Franje Tuđmana u Kaštelukšiću, a potom polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća pred spomen obilježen centralnog križa na Malačkoj. Osim članova braniteljskih udruga, polaganju vijenaca i paljenjem svijeća prisustvovalo je izaslanstvo grada na čelu s gradonačelnikom Denisom Ivanovićem te predstavnici vlade i sabora na čelu s Josipom Đakićem, izaslanikom predsjednika Hrvatskog sabora. Pa evo, kao i svake godine uoči dana domovinske zahvalnosti hrvatskih branitelja, dana pobjede, evo, izaslanstvo grada sa braniteljskim udrugama, predstavnicima vlade i sabora položit će upravo ovdje vijence na spomenik prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu. Nakon toga ćemo se uputiti na Malačku, na naše spomen obilježje. I predvečer, večeras imamo glazbeni program uz jednu, mogu reći, pučku feštu, što se evo, događa svake godine. Na kraju čitave priče upriličit će se sve to sa vatrometom. Evo, ovo je jedna tradicija, ovo je nešto što mi ne smijemo zaboraviti, što moramo obilježavati. Prije svega, zahvaljujući, evo, posebna zahvala, počast svim poginulim hrvatskim braniteljima koji su dali život za, evo, neovisnu nam i slobodnu Hrvatsku, a evo i zahvala svim hrvatskim braniteljima koji su, evo, i danas među nama. Pa evo, kao i svake godine, već tradicionalno dolazimo ovdje kao izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora, poklonit se prije svega i prvom hrvatskom predsjedniku i njegovom spomen obilježju ovdje u Kaštelima, kao i svim braniteljima koji su svoj život utkali u slobodu i suverenost Republike Hrvatske. Čast mi je i zadovoljstvo predstaviti Hrvatski sabor ovdje na polaganju vijenaca, kao i na Malački, gdje je spomenik svima poginulima iz Kaštela za slobodnu i neovisnu Hrvatsku domovinu. Moje osobna sjećanja su, jer su ovi dečki iz Kaštela zamijenili mene na lisinoj kosi iznad Drvara i tamo su i stradalo puno njih, tako da ta su sjećanja uvijek sa mnom i zbog toga im se klanjam. Proslava je nastavljena i u večernjim satima na portu u Kaštelstarom. Tamburaški sastav Gazde na binu se popeo oko 22 sata na velikom oduševljenje mnoštva ljudi koji su došli obilježiti značajan dan u hrvatskoj suvremenoj povijesti. Svojim repertuarom raspjevali su i rasplesali sve prisutne. U čast našoj domovini, svima koji su je branili i dali živote na oltaru domovine, pripremljen je veličanstveni vatromet koji je osvjetlio nebo i tako još jednom se posjetio na dane ponosa i dane slave. Predstava Žene na rubu nasmijala je brojnu publiku. Tri suvremene žene nikoga nisu ostavile ravnodušnim. Moram biti sam, potpuno sam. Biće s tom kriplačom, evo s kim će biti. Ja sam Gloria. Biba! Drago mi je. Biba! Gradsko kazalište Scena Gorica u Novom parku u Kaštelukšiću s kazališnom senzacijom Žene na rubu u izvedbi tri talentirane glumice nasmijelo je publiku do suza. Publiku je oduševila izvedba predstave čiji dramski tekst potpisuje Gustav Ott. Tri glumice su sjajnom glumom vjerodostojno prikazale tri suvremene žene koje život nije mazio i koje su se nebrojeno puta opekle i bile povrijeđene u svojoj potrazi za ljubavlju. Na vrlo komičan način glumice su pokazale životne probleme njihovih likova. Svaka od njih traži spas na različitim mjestima, bilo u naručju oženjenog muškarca koji je zavarava, kroz suicidalni bijeg od obiteljskih obaveza ili kroz misticizam religije. Svakoj nedostaje ono što imaju druge dvije, no niti jedna to ne zna. Uglavnom, idem ja samo, taj fini gospodin je rekao da će me pričekati u WC-u žensko malo da nešto popričamo, pa idem ja. Kaže svakom tinejdžeru. I kad ima 32 godine, ili koliko već. To je bila slučajnost. Da, slučajnost koju si se mogla riješiti isključivo molitvom. Ma daj molim. Ja sam molila. Kao i onaj put kad si imala... Predstavu tri žene koje su na pragu svojih 40-ih, odnosno 30-ih, odnosno onoj jednoj dobnoj granici kada se žena očekuje da bude žena majka kraljica, a ni jedno od njih to nije. Sve tri imaju svoja neka ludila i situacije u kojima su se našle i svakoj od njih nedostaje baš ono što druge dvije imaju.
Što je tebi napravio uopće taj tvoj makrobiotički svami? On se i dalje prema tebi ponaša kao da si... Tako da do kraja predstave otkrivaju svoje boljke i prestanu biti toliko žene na rubu koliko postanu samosvjesne, sigurnije u sebe i samim time sretnije. Ovo nije prvi put u Kaštelima. Bila sam prvi put 2018. godine sa predstavom I živjele su sretnu, a nakon toga prije 2 godine sa predstavom Stambeno pitanje. I sada smo ovdje sa Žene na rubu, a kaštelanska publika svaki put jako dobro prihvati predstave Scene Gorica. Nadamo se i daljnoj suradnji i dolasku u Kaštela. Tekst predstave napisao je Gustavo Off, Južnoamerikanac. Čija se djela još u Hrvatskoj nisu postavljala. Ideja je Marija Kovača, koji je režirao predstavu. Kada dođete u Zagreb, dođite nam u Pučko otvoreno učilište u Velikoj Gorici. Iako ne prije, vidimo se sljedeće godine. Poručila je umjetnička voditeljica Scene Gorica i glumica Mija Krajcar. Tako je. Plači. Vrag je kao trokut u tvom srcu. Njegovi oštri rubovi ga deru. Redatelj predstave bio je Mario Kovač, scenografkinja Vesna Režić, kostimografkinja Tea Bašić Erceg, autor glazbe Vid Nova Kralj, a oblikovatelj rasvjete Alen Marin. Ti ne vidiš ništa, pazi ništa, dobro, 32 godine i ništa. Hvala. I naravno ti nikad ne pomisli da ćeš se ubiti dok se odjednom ne učini. Razloga bila i ta jedna... Pa nas više neće gnjaviti. A ti se dakle hoćeš ubiti? Idemo do Kaštel Lukšića. Tradicionalna predstava Legenda o Miljenku i Dobrili održala se proteklog vikenda. Pitam savjet, vi ga pitate mene. Pa ne znam što učiniti. Miljenko Rušinac i Dobrila Vituri zaljubili su se čim su se upoznali na prvi pogled. U crkvi Svetog Ivana u Rušincu i danas stoji nadgrobna ploča s natpisom Pokoj ljubovnikom. A početkom kolovoza svake se godine u Kaštel Lukšiću održavaju dani Miljenka i Dobrile u spomen na zabranjenu ljubav koja bi rasprakala i Šekspira. U sklopu kaštelanskog kulturnog ljeta uprizorenjem Legenda o Miljenku i Dobrili svečano su otvoreni 11. dani Miljenka i Dobrile. Pa evo, ovo je već jedna tradicija 25-6 godina kaštelanskog kulturnog ljeta i uistinu uvijek se za svakoga ponešto može pronaći, od onoga zabavnog dijela do evo kulturnog dijela, do evo moramo posebno izvojiti i večere dalmatinske pisme koji su već 26. godinu, evo čini mi se i 10. godina sigurno već i ova priča o Miljenku i Dobrili koju evo uistinu njegujemo, baštinimo i koju evo na neki način brendiramo i uistinu svake godine ova predstava jako jako posjećena. Moram naglasiti evo da smo isto imali naza 6-7 godina i u Zagrebu predstavljanje Kaštela uz Miljenka i Dobrilu. Čini mi se da smo još bili u nekome gradu van Hrvatske i sigurno da ćemo nastaviti njegovati ovu tradiciju. U Novom parku u Kaštel Lukšiću tražilo se mjesto više, jer ova kaštelanska legenda o dvoje nesretnih ljubavnika već godinama privlači mještane i njihove goste. Manifestacija se održava u organizaciji turističke zajednice grada Kaštela te u suradnji s gradom Kaštela. Tako imamo jako puno zapravo stvari i u Kaštelima se teško odlučiti šta napraviti, šta želimo da bude najprepoznatljivije. Na neki način smo ipak to definirali, da to ipak bude Legenda o Miljenku i Dobrili, grad Kaštela kao grad romantike, grad zaljubljenih i grad Miljenka i Dobrile, znači kaštelanskog Romea i Julije. A isto tako, osim Miljenka i Dobrile, da kako da je to crljena kaštelanski predak poznatog svjetskog i američkog Zinfandela, a onda kad spojimo tu lipu priču o crljenku, odnosno i gastronomiji koja ide u crljenak, i o ljubavi, i o Miljenku i Dobrili, zaista mislim da imamo razloga šta proslavljati na taj način, da na dobar način brendiramo grad kao grad ugodnog življenja, kako za nas, tako i za sve naše goste koji dođu tu i borave jedno određeno vrijeme.
Scenaristica i redateljica Vulas o manje poznatim detaljima kako predstave i jednako tako i samih dana. 11. dana, ja imam tu čast što radim to evo 9. godinu za redom. Od prošle godine i u ulozi scenarista i redatelja ove predstave, a 9 godina kao producent svih zbivanja. Što možemo reći o predstavi? Predstava prošle godine je proizvedena na ljeto, izveli smo ju još jedan put i publika je bila svaki put oduševljena. Tako da nekako ja gledam publiku i to mi je najvažniji kriterij. Kad radite nekakvu neovisnu produkciju sa jako puno ljudi, sa uključenim amaterskim društvima, sa vrlo malo profesionalaca, to je uvijek zaista veliki zahtjevan zalogaj, ali imam tu sreću da imam savršeni tim ljudi, ne samo mojih glumačkog ansambla, nego i mojih tehničara, bez kojih zaista ovo ne bi mogla izvesti. To sve doista izgleda jako profesionalno i onako emotivno. Osim ove predstave, što se sve nudi na ovim danima? Imamo već naše tradicionalne filmske večeri pod zvijezdama u suradnji sa Dalmacija Film Festivalom. Gostovat će nam Hrvatsko narodno kazalište iz Šibenika sa Arsenom i Feralom, posebno namijenjenim sa ljubavnim pjesmama za ovu prigodu. A 11.8. završavamo sa koncertom, to su klasične dobriline glazbene večeri. Ove godine na naše veliko zadovoljstvo nastupa grupa Meritas i njihova specijalna gošća Jelena Radan. Mate Tavrić igra ulogu Miljenka, te Karla Šola u ulozi Dobrine. Poštovani gledatelji, toliko u ovom tjednom izdanju Kronike grada Kaštela, srdačan pozdrav!